Sjećam jednog Poljaka, jebote kako frajer igra, nekog alkoholičara, ja gledam ruke, tu u kamernom baš, pa on meni tu su ne pijane, debele, otekle alkoholičarske ruke, mi poslije predstaja da mu čestitam, frajer normalan. Nema ni ruke, ovako stavio, gleda, ne mogu da vjerujem. Imaš, pogotovo ta istok. Kako to uradio, kako je uspio? Ne znam kako, ali tako, brate, ti ne možeš vjerovati. Imaš ludaka koji igraju, ne znam, ono, imaš mađiončara koji, pa jebi ga jednoga, pa Dustin Hoffman, uvijek, mislim, ti uvijek imaš glumca i uvijek imaš dominantne karakterne osobine i koje lika kojemu ti daješ. Uvijek su u principu ti, osim ako ne igraš kao Hoffman u Kičnom čovjeku ili nekog narkomana ili ovo ili ono, nekoga koja je socijalan u nekom problemu, onda ti to je vrlo zajebano i onda ulaziš u to nešto što je bolest, jebi ga. A ovako si, jel, De Niro i kad je Šega Šala i kad je Krimi Jimmy uvijek je Robi, da se nalažem. Lijep je to poziv.